Bok ljudi, dobrodošli u moj novi video koji snimam nakon 4 mjeseca. Nisam baš ponosna na sebe jer sam napravila toliku pauzu, ali jednostavno se tako potrefilo. Zadnji put kada sam snimala, to je bilo još u Španjolskoj i onda kada sam se vratila, bilo ljeto, morala sam raditi ovo ono. Tako da, evo, sad napokon imam vremena i budući da volim YouTube, žao mi je što je to tako ispalo i od sada ću nastojati češće snimati. Krenimo mi sa današnjom temom. Dakle, ja sam vam danas odlučila predstaviti knjigu Čovjekovo traganje za smislom. Ova knjiga, kupila sam je prije možda... Ovo ljeto sam je kupila i pročitala sam je u 9. mjesecu. Međutim, vjerojatno znate i sami da kada pročitate neku knjigu, ako prođe nekoliko mjeseci, ne možete se baš svega sjetiti. Tako da sam ja radila neke bilješke dok sam je čitala i sada sam si ih napisala u bilježnicu, pa ako propustim nešto, podsjetit ću se iz toga. Prije svega želim vam nešto reći o samom autoru. Dakle, ovdje na naslovnici knjige piše: slavni neurolog i psihijatar opisuje osobno iskustvo iz koncentracijskih logora i kako je unatoč poniženju i patnji uspio reći da životu. Prva asocijacija na ovaj naslov, Čovjekovo traganje za smislom, vam vjerojatno govori da čovjek traži smisao života, što i je tema knjige. Ali ono što je jako zanimljivo je da ljudi koji su pronašli smisao života isto moraju pročitati ovu knjigu. Oni koji još to nisu, naravno da bi bilo dobro da pročitaju. Ovo je jednostavno knjiga koja može služiti ljudima i koji su već ispunjeni i zadovoljni životom, ali pogotovo će služiti onima koji su, ja bih rekla, koji su nesretni, koji nisu još pronašli svoju svrhu, koji teže za srećom, koji propituju i tako dalje. Ja sam je jednostavno, mene je privukla samim naslovom i ja sam nekako osoba koja uvijek voli istraživati i jako mi je dobro došlo što sam je pročitala. Sad, prvo ću vam reći svoj dojam. Ova knjiga je toliko duboka, toliko ima mudrih misli u njoj, patnje ljudske koja nas oblikuje i ja sam oduvijek bila tip koji voli te stvari. Ja mislim da nema osobe na svijetu koja kada pročita ovu knjigu koja će ostati ravnodušna. To jednostavno ne postoji. Čak je, evo nedavno, moja jedna kolegica s posla rekla da je njena mama pročitala ovu knjigu i da joj je promijenila život. Ova knjiga postoji još odavno, ali evo, ovo je neko promijenjeno novo izdanje pa sam ja odlučila kupiti. Isto tako mogu vam sad reći usput gdje ja nalazim dobre knjige. Nalazim ih preko bloga Čitaj knjigu, kojeg sigurno sam već znate, imate ga na Facebooku. Ako ga ne znate, upišite Čitaj knjigu i sve će vam biti jasno. To je stranica koja dijeli toliko pametnih, mudrih citata i na koju se preporučuju knjige. I sad, krenimo mi na temu. Ova knjiga sadrži 2 dijela. Prvi dio je o boravku u Auschwitzu, dakle u zloglasnom nacističkom koncentracijskom logoru. I ovo je jednostavno iskustvo čovjeka iz prve ruke, kako je tamo bilo, i to mi je bilo toliko mučno začitati, ali s druge strane dobro, reću vam kasnije zašto. Drugi dio je logoterapija. Isto ću vam kasnije objasniti logoterapiju. Idemo mi prvo na Auschwitz. Čovjek koji prođe određeni životni period u tom logoru jednostavno neće biti isti kad izađe iz njega, to vam je jasno. Zašto sam rekla da mi je to dobro? Zato što ljudska patnja, to nas jednostavno oblikuje. Mislim da čovjek koji nije prošao neku određenu ljudsku patnju ne može biti karakterno formiran čovjek i jednostavno ne može biti stabilna osoba.
bila to neka sitna patnja ili ovako ogromna koju je, na primjer, prošao on, nažalost, i svi ljudi koji su bili dio te povijesti. Ono što me naučilo je da kroz patnju čovjek shvati u biti koliko je zahvalan za život. Ja sam, na primjer, čitajući ovu knjigu shvatila, Bože moj, koliko uopće nisam cijenila slobodu. Kada me netko pita što ti je najvažnije u životu, ja sam uvijek odgovarala zdravlje, samo da su mi svi zdravi, ja i ljudi oko mene. Međutim, nakon čitanja ove knjige, znate što je ono što najviše cijenim? Sloboda. Slobodan čovjek. Ako mi nismo slobodni, što govorim iz percepcije ovog autora, on koji je bio zatočen mjesecima u tom logoru, opisivao je kako su ih oni prevozili u vlakovima u kojima bi ih nabili kao srdele, i tako bi se vozili danima. Dakle, to je toliko bilo nabijeno da nitko od njih nije mogao sjesti. Ni okrenuti se ravno, morali su ono okretati se bočno tako da ih više ljudi stane. Odlutala sam sada malo, ali taj prvi dio, drago mi je kako je on to koncipirao. U prvom dijelu je dakle svoju patnju predočio nama čitateljima, što je sve prošao, i kroz tu patnju zapravo čovjek nauči cijeniti onaj normalni život koji ima. Isto tako, sada ću se prebaciti na logoterapiju, odnosno drugi dio knjige. Ne znam uopće zašto držim ovu knjigu toliko. Dakle, logoterapija je jedna vrsta terapije. Dakle, logos je grčka riječ koja znači smisao, i samim time logoterapija ima za cilj propitivati ljudski smisao. Dakle, otkriti tu neku želju za postojanjem. Ja sam si sad ovdje zapisala neke stvari koje smatram jako korisnima, a tiču se naravno logoterapije. Dakle, to je nekako težnja za smislom. To je nekako neka primarna motivacijska sila u čovjeku. Jeli, mi svi želimo biti sretni, želimo pronaći smisao života, želimo biti ispunjeni. I logoterapija je upravo stvorena da bi nam to pojasnila i eventualno pronašla smisao. Ono što sam zaboravila reći je da je na početku knjige, kako mi je to zanimljivo, dakle, samo malo da nađem kako je on to super napisao. Dakle, dr. Frankl, pisac i psihijatar, svoje pacijente koje muči mnoštvo briga uvijek pita zašto se ne ubijete. I sad, meni je to ono tragično u biti kako jedan psihijatar može pitati pacijente koji onako dođu sa nekim suicidalnim mislima i sa depresivnim stanjem, kako ih može pitati to pitanje. Međutim, to je odlična caka kako bi dobio upravo ono što traži od čovjeka da mu kaže, ono, zašto se ne ubijete? I onda to daje odličan odgovor, jer ljudi koji dolaze sa tim stanjima kliničkim, oni uvijek odgovore, daju odgovor na to pitanje koji je zanimljiv. I daju odgovor, na primjer, a ne želim se ubiti zato što imam djecu, ne želim zbog djece. Neki kažu, ne želim se ubiti zbog muža ili zbog žene, zato što je previše volim, kako će ona ako se ja ubijem živjeti s tim, i tako dalje. Tako da, to je jedno odlično pitanje koje je on postavljao pacijentima. Kažem vam, prvo, ja sam se zgrozila, ali evo, sad mi je jasno zašto je to pitao. Da bi, dakle, izvukao iz ljudi ono što ga zanima. I sad, zanimljivo mi je što u tom drugom dijelu o logoterapiji on kao psihijatar, neurolog i znanstvenik je bio sudionik jedne ankete koju su proveli oni kao društveni znanstvenici, mislim da u Francuskoj je bila provedena anketa javnog mnijenja, i rezultati su meni fascinantni. Dakle, 89% ispitanika je priznala da čovjeku treba nešto za što će živjeti,
A 61% se izjasnilo da se da u životu imaju nešto ili nekoga za koga su spremni živjeti. Mislim da mi je to je jednostavno toliko lijepo, jer saznate dosta o ljudima kroz te ankete. I sada imamo drugu anketu koja je provedena na 8000 studenata sa 48 različitih koleđa, koje su isto tako radili društveni znanstvenici, i kada ih se pitalo što smatraju jako važnim, ti studenti su dobili ponuđene odgovore. I jedan od ponuđenih odgovora je bio zaraditi mnogo novca, a drugi je bio pronaći svrhu, odnosno cilj i smisao života. I 78% studenata je stavilo kvačicu na ovaj drugi odgovor, na odgovor da žele pronaći smisao života i najviši cilj, odnosno svrhu, a samo 16% je stavilo da žele zaraditi mnogo novca. I sad, naravno, ja ću vam ovo čitati i komentirati. Mislim da, iako živim u materijalnom svijetu, da je još uvijek ostalo dovoljno ljudskosti i dovoljno mudrosti u svakom čovjeku. Evo, na primjer, tih 16% koje je izjavilo da žele zaraditi što više novca, ok, to je njihov trenutni stav koji će se valjda promijeniti ili ne, nebitno, ali ovih 78%, dakle, to je jedna velika većina koja je odgovorila da žele pronaći smisao života, i to mi je tako predivno. Jer mislim da bi mi kao ljudi uvijek trebali tražiti sreću, tražiti smisao, i sada ću vam govoriti o postupcima koje mogu dovesti do nalaska smisla života. Sada ću vam reći nešto o patnji. Dakle, patnja može biti nekako najviše ljudsko dostignuće, jer evo, vidjeli smo kroz, dakle, njegov boravak u Auschwitzu koliko on u patnji može zapravo cijeniti svoj dosadašnji život i reći: Bože, kako mi je bilo dobro i sada se tu muči, jeli? I kako u biti mi kao ljudi izađemo iz patnje jači. Znate da kažu, ono što te ne ubije, to te ojača, i to je zaista tako. Patnja nas oblikuje, i mislim da svaki životni izazov koji se nađe pred nama, kada ga uspijemo riješiti, budemo toliko sretni i ponosni. I na neke životne izazove koji su toliko veliki i teški, kada ih prebrodimo, kažemo ono: wow, ne mogu vjerovati da sam toliko nešto nadišla ili nadišao. I sada, jedan citat koji sam isto izdvojila je od Nietzschea, koji se naravno spominje u knjizi, a on je: onaj koji ima zašto živjeti može se nositi sa gotovo svakim kako. I to se odnosi na ljude, na primjer, u logorima, koji su imali nešto, na primjer, kada bi izašli iz logora, znali bi da ih čeka nešto za što su spremni živjeti, na primjer, djeca, žena ili neki rad koji su htjeli ostvariti. I sad, recimo, za primjer ću uzeti autora koji je u knjizi rekao kako je, dok bi maštao o slobodi, dok bi maštao o tome kako će jednog dana ipak izaći i voditi svoj stari život, maštao je u biti o ženi. Njegova žena ga je držala na životu. Tako da u svakom nekom mračnom periodu naših života promislimo o nečemu što bi nas moglo vratiti u život. Isto tako, na primjer, ako to nema veze sa ljubavi, sa, na primjer, ljubavi prema ženi, ili ako imate djecu, da vas djeca drže na životu. Ako i nemate to, opet vas nešto može izvući. A to je, recimo, odličan primjer koji je on dao u knjizi, je jedan njegov kolega znanstvenik i prijatelj, koji je rekao: znaš što, Viktore, jedva čekam kada ću izaći iz logora, samo da dovršim toliko radova koje trebam dovršiti. Dakle, nešto što je ispunjalo njegovu dušu. On je htio, na primjer, završiti neka djela znanstvena, jer ih nema tko drugi objaviti. Tim riječima mu je rekao.
Dok je autor, na primjer, rekao kada su ga, jeli, nacisti uhitili i zapljenili su mu njegov rukopis koji je bio taman pred objavljivanje, koji je bio spreman za objavljivanje. I onda je rekao u logoru, dok je bio tamo, čovječe, želim završiti taj svoj rukopis i objaviti ga. Zaslužuje biti objavljen. I sad, dakle, kroz propitivanje smisla, ja sam vam htjela reći nešto ovako općenito što sam ja shvatila kao čitatelj, što mene drži na životu. Mislim da čovjek koji ima ciljeve, da ima zašto živjeti. Sad ću to objasniti. Dakle, ako ste vi u jednom životnom stanju kada niste ispunjeni, kada vam je dosadno, kada ne znate što ćete od sebe, vi morate pronaći neki cilj. Jer cilj, ja mislim da svrha, smisao života proizlazi iz nekih naših svakodnevnih ciljeva. Naprimjer, što autor na kraju i potvrđuje u zaključku o smislu, kaže da se smisao može dobiti na tri načina. Prvi od njih je kreativan rad. Dakle, nešto što ćemo mi napraviti da ispunja našu dušu. I evo, na primjer, ja sada radim u struci i kada završim svoj prilog, TV prilog, kojeg mi je nekad trebalo 4 sata čak i da ga napravim, koliko god se ja mučila oko njega, kada ga završim, to mi da neki osjećaj radosti, neki osjećaj svrhe, jeli? I sad sam htjela spomenuti, dakle, kroz tu njegovu knjigu, on govori o problematici egzistencijalnog vakuma, a egzistencijalni vakum bi se mogao prevesti kao dosada. Dakle, vakum znači jedan prostor, a to je, jeli, praznina, neka životna praznina kada čovjek ne zna što bi sa sobom. I onda je rekao da je bit ljudskog postojanja zapravo u odgovornosti. Ako ti imaš odgovornost da proizvedeš nešto, nešto što će te učiniti ispunjenijim, to je jednostavno bit, odnosno dio te svrhe. I onda isto tako što sam zapisala, a da je rekao autor, je: smisao je u svijetu i treba ga otkriti vanka, a ne ga tražiti unutra u psihi. Dakle, mi ljudi smo čudna bića, želim uvijek dobiti nešto brzo, da nam se nešto servira, isto tako kao i smisao života. Sada, ja sam eto prva poletila na čitanje ove knjige, a koji je smisao života, mogla bi ga sad malo otkriti kroz ovu knjigu. Baš me zanima šta kaže ovaj pisac. I onda sam shvatila da se on ne traži unutra. Naravno, potrebno je biti duhovno ispunjen, ali mi vanka kroz svijet moramo tražiti smisao. Naprimjer, ako ne pokušamo, nikad nećemo znati. Ako ja ne pokušam crtati, nikad neću znati da mogu crtati. Ako ne pokušam pjevati ili glumiti, nikad neću znati da mogu pjevati i glumiti, da sam uspješna u tome. Dakle, treba tražiti ono u čemu smo dobri. I kad nešto to nađemo, treba nastaviti sa razvijanjem toga. Isto tako, talenti koje imamo. Mislim da svaki čovjek koji je otkrio svoj talent i koji radi na njemu je uistinu sretan čovjek. A postoje oni ljudi koji svoj talent nikad ne otkriju i toliko mi je žao što ga neće ni otkriti. Dakle, evo da završim. Što čovjek više zaboravi sebe, a preda se nekom cilju, to se čovjek više ostvaruje. I to je zaista tako. Nekako kada bi morala sažeti ovu knjigu, to bi bilo da je patnja dobra, da se patnjom formiramo kao osobe. Zatim, trebamo imati ciljeve, jer nas ciljevi drže na životu, ciljevi nas drže živima. I zadnje, da vidimo, ovo što je sažeo autor, sad ću vam samo citirati. Dakle, 3 glavne avenije stizanja do smisla. Prvo, kreativan rad. Drugo, stjecanje iskustva ili, pardon, bila je prazna baterija.
stjecanje iskustva ili upoznavanje nove osobe, smisao naravno može biti i u ljubavi. I zadnje je nadrastanje samog sebe, odnosno pretvaranje osobne tragedije u pobjedu. To je ono što sam govorila o patnji, nadovezuje se na to, dakle koliko god mi patili, to nas čini jačim. I kada prebrodimo tako nešto, zapravo shvatimo koliko smo jake osobe. To naravno ne znači da je patnja neophodna da bi se smisao pronašao, nego je jednostavno, smisao postoji unatoč patnji. Ali patnja je tu da bi nam osvijetlila život. Isto tako smatram da onaj koji ne upozna tamu ne može upoznati svjetlo. I obrnuto. Mislim da je život pun crnih stvari i bijelih stvari. I život nikad nije crno-bijel, život je siv. Tako da, isto tako sa smislom. Smatram da ljudi, smisao života je život. Ono, ne znam kako bi zaključila ovu knjigu. Jednostavno morate je pročitati. Meni je, evo, ako je mami od moje kolegice život promijenila, mene je totalno osvijestila. Eto, ja bih rekla da me osvijestila, jer ono najbitnije što sam shvatila iz ove knjige je da smisao ja sama kreiram i da je sloboda nešto najbitnije u životu. Eto, toliko od mene u ovom videu. Nadam se da ste nešto novo naučili, da ćete pročitati ovu knjigu koja je meni zaista služila. I vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!